Nakon atraktivnog relija u Kumrovcu, prvenstvo Hrvatske iz Zagorja seli na Istarski poluotok. U organizaciji klubova Poreč Motorsport i Skok Racing 29. i 30. rujna održava se 24. reli Poreč. Glavni pokrovitelj natjecanja je grad Poreč, a bodovi će se ovom prilikom dijeliti za prvenstvo Republike Hrvatske, međunarodno zonsko prvenstvo Hrvatske te prvenstvo centralnoevropske zone. Ceremonijalni start relija održat će se na parkiralištu Žatika u petak 29. rujna u 18 sati, a s vožnjama se počinje u subotu ujutro. Za nastup se prijavilo 38 posada, a listu predvode Mađari, Kovač i Istović u Ford Fiesti Rally 2. Iz Slovenije stižu Grossi i Stopar s Hyundaijem i 20 R5, a među vozačima hrvatskog prvenstva istaknimo Janoša Silađija u Peugeot 208 Rally 4, Igora Vareška u Škodi Fabi R5 i Nenada Lončarića u Subaru Impreza. Rally se sastoji od 8 brzinskih ispita ukupne duljine 75 km. U prijepodnevnim satima subote voze se brzinski ispiti Tar i Žbandaj, svaki po dva puta, a poslije podne ispiti Sveti Lovreć i Kaščerga, također dva put svaki. Posade se na cilju u Poreču očekuju nešto prije 19 sati.